Small. Do you have some to make it bigger? Oh, yeah, that's better. It's Greek houses in the here. But olovka je uvijek korištena za stvaranje umjetnosti kao alat za stvaranje umjetnosti. Ja se trudim da iskoristim olovku kao medij za stvaranje umjetnosti. Znači, ja pravim skulpture direktno na olovci. Mislim da je olovka idealan medij da bi se prenijela neka poruka. Kroz svoj rad ja se trudim da tu poruku prenesem, zato što sam ta simbioza između olovke kao medija za pisanje i poruke neke koju možete reći preko tog skulpturom preko grafita.